Dobro jutro, balkonski dnevnici. Još uvijek smo između dvije eklipse i Merkur je retrogradan, samo podsjećam. A danas imamo egzaktnu konjunkciju Sunca i sjevernog čvora na 4. stupnju Bika. Sa suprotne strane, na 4 Škorpiona je južni čvor. Znači, ako ste rođeni u prvih 5 dana Bika, Lava, Škorpiona, Vodenjaka, ovo ćete osjetiti. To je kao da je neko upalio svjetlo u onom smjeru u kojem moramo ići. Sad, ako ste prvih 5 dana Škorpiona, imate tu rastrzanost. Neke stvari morate ih pustiti da odu. Nemojte se boriti da ih zadržavate, nego jednostavno integrirajte u svoj život tu novu promjenu, a Lav, Vodenjak mogu osjetiti da imaju neku tenziju oko toga u kojem smjeru moraju ići, imaju nekakve prepreke koje samo lagano moraju početi rješavati, bez puno nekakvog inzistiranja i ljutnje. Sunce u separacijskom ali kvadratu sa Saturnom. Imamo situaciju da je mjesec u kvadratu sa Neptunom danas. Mjesec je u Blizancima, pa bi se mogli baviti nekakvim jako površnim stvarima, samo da ne obratimo pažnju na to kako se osjećamo. Jako je bitno da osjećamo to kako osjećamo i da ne idemo u nekakve situacije gdje samo brljamo po površini. Super je ako možete osjetiti šta se dešava, pa onda to nekako racionalno razložiti, pogledati to samo sa činjenične strane i ono kad je bitno sa Blizancima, probajte to izverbalizirati. Svaki put kad izgovorimo to šta nam je, bude lakše i postaje nam jasnije. Koliko god vam se to nekad besmisleno čini. Ok? Budite si dobri.